Godine 1991. Hrvatska se nalazila na sudbonosnoj prekretnici. Dok su građani na referendumu glasali za samostalnost, a novoizabrano političko vodstvo tražilo izlaz iz sve teže jugoslavenske političke krize, tamna sjena goleme vojne sile nadvila se nad svaki grad, selo i prometnicu. Jugoslavenska narodna armija, koja se desetljećima smatrala jednom od najmoćnijih vojnih sila u Europi, imala je svoje vojarne, tenkovske brigade, ratno zrakoplovstvo i skladišta streljiva uvučene duboko u samo tkivo hrvatskog društva. Na čelu tog ogromnog vojnog aparata stajao je čovjek čije je ime u hrvatskoj javnosti ubrzo postalo sinonim za strah, razaranje i otvorenu agresiju. Savezni sekretar za narodnu obranu, general armije Veljko Kadijević. Iz svog ureda u Beogradu, Kadijević je upravljao silom koja je u samo nekoliko mjeseci prešla put od čuvara poretka do razorne vojne mašinerije koja je rušila hrvatske gradove. No tko je uistinu bio Veljko Kadijević i koliko su upravo njegove osobne, zapovjedne i političke odluke oblikovale krvavi rasplet raspada Jugoslavije? Je li bio tek slijepi izvršitelj političke volje Slobodana Miloševića, dogmatski komunist zarobljen u iluziji očuvanja države koja se raspadala, ili zapravo jedan od ključnih i najodgovornijih stratega vojne eskalacije protiv Hrvatske? Odgovor na to pitanje ključ je za razumijevanje jedne od najdramatičnijih epizoda u modernoj hrvatskoj povijesti. Ako ti se sviđa ovakav sadržaj, ostavi like i pretplati se. Za tebe je besplatno, a meni znači mnogo. Da bismo u potpunosti razumjeli ulogu Veljka Kadijevića u ratnim događajima 1991. godine, moramo se vratiti na same početke njegova života i ideološke korijene koji su ga vezali uz ideju jugoslavenstva. Rođen 1925. godine u Glavini Donjoj pokraj Imotskog, u obitelji srpskog oca i majke Hrvatice, Kadijević je od najranije mladosti bio oblikovan složenim prilikama Dalmatinske Zagore. Tijekom Drugog svjetskog rata pridružio se partizanskom pokretu gdje je izgradio temelje svoje odanosti konceptu bratstva i jedinstva. Nakon rata nastavlja profesionalni vojni put unutar novostvorene Jugoslavenske narodne armije, gdje se brzo ističe pedantnošću, teorijskim znanjem i bezuvjetnom odanošću režimu Josipa Broza Tita. Njegov vojnički uspon bio je iznimno sistematičan. Školovao se na najvišim vojnim akademijama u Sovjetskom savezu, uključujući i prestižnu akademiju Frunze u Moskvi, što je utjecalo na njegovu vojnu doktrinu, sklonost masovnim operacijama i usvajanje sovjetskog koncepta vođenja rata. Za razliku od mnogih terenskih generala, Kadijević je u vojnim krugovima viđen kao intelektualac, autor stručnih udžbenika i strategist koji je vjerovao da je jedini stvarni kohezivni faktor koji može održati višenacionalnu državu na okupu. Njegova karijera doseže vrhunac u svibnju 1988. godine, kada preuzima dužnost saveznog sekretara za narodnu obranu, što je bila pozicija ministra obrane i prvog čovjeka oružanih snaga. Kadijević na tu dužnost dolazi u trenutku kada se Jugoslavija nalazi u dubokoj ekonomskoj, političkoj i društvenoj krizi. Savez komunista gubi monopol, gospodarstvo kolapsira pod teretom dugova i inflacije, a u politički prostor prodiru snažni nacionalni pokreti. Iz Kadijevićeve rigidne perspektive nije bila samo vojna sila namijenjena obrani od vanjskog agresora, nego vrhovni čuvar titovskog poretka i ustavnog ustroja zemlje. Kada su krajem 80. godina započeli demokratski procesi u Sloveniji i Hrvatskoj, vojni vrh na čelu s Kadijevićem promatrao je te promjene s iznimnim nepovjerenjem i paranojom. Za njega i njegove suradnike, višestranačje i težnje za republičkim suverenitetom nisu predstavljali demokratski napredak, već izravnu prijetnju opstanku države, kontrarevoluciju i opasnost od povratka mračnih fašističkih ideologija iz Drugog svjetskog rata. U tom ozračju, armijska vrhuška započinje pripreme za očuvanje kontrole nad cijelim prostorom federacije. U tom burnom razdoblju, Kadijević se našao u središtu složene dinamike između vlastitih vojnih dogmi, ciljeva srpskog političkog vrha
i novih demokratski izabranih vlasti u zapadnim republikama. Njegov odnos sa Slobodanom Miloševićem i predsjednikom predsjedništva SFRJ Borisavom Jovićem bio je ispunjen taktičkim savezništvima, pritiskanjima, ali i potajnim nesuglasicama. Milošević je u JNA vidio polugu za ostvarenje svojih velikosrpskih ciljeva, bilo kroz potpunu centralizaciju države, bilo kroz nasilno prekrajanje granica i stvaranje krnje Jugoslavije, koja bi obuhvatila sve teritorije nastanjene Srbima. Kadijević je u početku tvrdio kako je njegov jedini cilj očuvanje cjelovite socijalističke države. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, postajalo je sve očiglednije da se praktični ciljevi vojne hijerarhije i Miloševićeve politike preklapaju u ključnoj točki: potpunom suzbijanju hrvatske neovisnosti svim raspoloživim sredstvima. Uz Kadijevića, ključne uloge u vrhu JNA imali su i načelnik generalštaba Blagoje Adžić, poznat po izrazito radikalnim i tvrdolinijaškim stavovima, te admiral Stane Brovet. Dok je Adžić otvoreno zagovarao brzu i brutalnu vojnu intervenciju, Kadijević je pokušavao zadržati privid legaliteta i pronaći političko pokriće za djelovanje armije kroz odluke predsjedništva SFRJ. Jedan od najranijih i najznačajnijih poteza koji je izravno utjecao na kasniji tijek oružanog sukoba u Hrvatskoj povučen je u svibnju 1990. godine, neposredno prije nego što je novoizabrana hrvatska vlast, na čelu s predsjednikom Franjom Tuđmanom, službeno preuzela upravljanje državom. Po zapovjedi iz samog vrha, JNA, uz izravnu suglasnost Veljka Kadijevića, provedeno je sveobuhvatno oduzimanje naoružanja teritorijalne obrane Republike Hrvatske. Oružje kojim su se trebali braniti hrvatski gradovi i općine, a koje je financirano novcem hrvatskih poreznih obveznika, odneseno je iz skladišta i stavljeno pod strogi nadzor u vojarne JNA. Tim je činom Hrvatska uoči krize ostala praktički potpuno nenaoružana i izložena u trenutku kada su napetosti rasle. Za novo hrvatsko vodstvo to je bila nedvosmislena poruka da se savezna armija svrstala protiv njih i da priprema teren za vojnu dominaciju. Kadijević je taj potez kasnije opravdavao tvrdnjom da je sprječavao ilegalno naoružavanje i građanski rat. No u stvarnosti, razoružavanje teritorijalne obrane dalo je golemu stratešku prednost srpskim pobunjenicima i samo JNA u narednim mjesecima. Tijekom 1990. i početkom 1991. godine odnos između vrha JNA i hrvatskog vodstva postajao je sve napetiji. Hrvatski predsjednik Franjo Tuđman pokušavao je taktičkim manevrima kupiti dragocjeno vrijeme, izgraditi policijske postrojbe i diplomatskim putem izbjeći izravni oružani sukob, dok je Kadijević hrvatsku vlast javno optuživao za obnavljanje fašizma i ilegalni uvoz naoružanja. Prijelomna točka dogodila se u siječnju 1991. godine, kada je prikazan tajno snimljeni film Kosa o uvozu oružja iz Mađarske, u čijem je središtu bio hrvatski ministar obrane Martin Špegelj. Vojni vrh na čelu s Kadijevićem iskoristio je taj snimak kako bi izvršio pritisak na predsjedništvo SFRJ radi dobivanja odobrenja za podizanje borbene spremnosti, uhićenje hrvatskih dužnosnika i rasformiranje hrvatskih policijskih jedinica. Međutim, politički otpor predstavnika Hrvatske, Slovenije i drugih republika onemogućio je JNA da dobije formalno pokriće za uvođenje izvanrednog stanja i vojno preuzimanje vlasti. Unatoč tom porazu, vojni vrh nije odustao od svojih namjera, pripremajući teren za radikalnije korake. U ožujku 1991. godine kriza je dosegnula novu točku vrenja. Kadijević i vojni vrh ponovno vrše pritisak na predsjedništvo SFRJ, zahtijevajući uvođenje izvanrednog stanja na području cijele države, čime bi armija preuzela političku i izvršnu vlast. Kada je predsjedništvo nakon burnih sjednica u Beogradu odbilo taj zahtjev, Kadijević poduzima izuzetno rizičan i tajnovit potez. U najvećoj diskreciji, bez znanja javnosti i članova predsjedništva, Kadijević putuje u Moskvu kako bi od sovjetskog vojnog vrha i ministra obrane Dmitrija Jazova
zatražio izravnu podršku za izvođenje vojnog udara u Jugoslaviji. Međutim, Sovjetski savez se u tom trenutku i sam nalazio u dubokoj političkoj krizi pred vlastiti raspad, te je Kadijević u Moskvi naišao na hladan tuš i ostao bez očekivane potpore. Bez zelenog svjetla iz Moskve i bez političke suglasnosti u Beogradu, plan o klasičnom vojnom udaru je propao. Ali je odlučnost vojne hijerarhije da se silom obračuna s neposlušnim republikama ostala nepotresena. Kratkotrajni oružani sukob u Sloveniji u lipnju 1991. godine, poznat kao desetodnevni rat, označio je definitivni početak otvorenog i nezaustavljivog raspada države. Nakon što su Slovenija i Hrvatska službeno proglasile samostalnost, Kadijević je po direktivi poslao jedinice JNA da zauzmu granične prijelaze u Sloveniji. Međutim, taj se pothvat ubrzo pretvorio u brz vojni i politički debakl za armiju. Suočena s otporom slovenske teritorijalne obrane i gubitkom motivacije među vojnicima ročnicima, JNA se ubrzo morala povući iz Slovenije. Za Veljka Kadijevića i njegov generalštab to je bio prelomni trenutak koji je doveo do radikalne promjene vojne strategije. Vojni vrh je odustao od cjelovite iluzije o spašavanju cijele Jugoslavije, a cjelokupan fokus, resursi i vojna sila prebačeni su na ostvarivanje novog geostrateškog cilja. Zauzimanje teritorija u Hrvatskoj, koji su trebali činiti zapadne granice buduće krnje Jugoslavije, odnosno liniju Karlobag-Ogulin-Karlovac-Virovitica. Tijekom kasnog ljeta i jeseni 1991. godine JNA se pod Kadijevićevim zapovjedanjem u potpunosti transformirala u napadačku oružanu silu usmjerenu protiv Hrvatske. Dok je Kadijević pred međunarodnom javnošću ponavljao fraze o razdvajanju sukobljenih strana i zaštiti srpskog stanovništva, na terenu je vojska potpuno otvoreno stala na stranu srpskih pobunjenika. JNA je opskrbljivala paravojne postrojbe oružjem, streljivom i teškom artiljerijom, a ubrzo je i sama započela s izravnim napadima na hrvatske gradove i sela. Izazvan strategijom blokade vojarni koju je u rujnu 1991. godine zapovjedilo hrvatsko vodstvo kako bi se dočepalo prijeko potrebnog naoružanja, Kadijević pokreće opću tenkovsku, artiljerijsku i zrakoplovnu ofenzivu protiv Hrvatske. Goleme tenkovske kolone krenule su iz pravca Srbije prema istočnoj Slavoniji, dok su korpusi JNA u Dalmaciji, Banovini, Kordunu i Lici otvarali silovitu paljbu po civilnim ciljevima, gradskim jezgrama i ključnoj infrastrukturi. Višemjesečna opsada i razaranje Vukovara postali su najdramatičniji i najzloglasniji simbol te vojne kampanje. Pod izravnim zapovjedništvom generalštaba JNA i uz odobrenje samoga Kadijevića, Vukovar je mjesecima bio izložen strahovitom granatiranju, uništavanju i potpunom okruženju. Iako su operativni zapovjednici na terenu poput Mileta Mrkšića, Veselina Šljivančanina i Živote Panića izravno vodili napadne operacije u Slavoniji, Kadijević je bio taj koji je u Beogradu potpisivao ključne zapovjedi, odobravao uporabu enormnih resursa, slao pojačanja i politički pokrivao sve postupke vojske. Istovremeno, na jugu Hrvatske, JNA je pokrenula agresiju na Dubrovnik, povijesni grad pod zaštitom UNESCO-a, koji ni na koji način nije predstavljao vojnu prijetnju. Paljenje konavoskih sela, granatiranje starog gradskog središta Dubrovnika i pomorska blokada dalmatinskih luka pokazali su da operacije JNA nemaju nikakve veze s deblokadom vojarni, već s pokušajem potpunog vojnog slamanja, zastrašivanja i teritorijalnog komadanja Hrvatske. Upravo se u tom ključnom razdoblju rata postavlja jedno od najvažnijih pitanja povijesne odgovornosti. Koje su odluke bile izravno Kadijevićeve, a što se eventualno otrglo njegovoj zapovjednoj kontroli? Kadijević je u svojim kasnijim memoarima uporno tvrdio kako je pokušavao proći između dvije vatre, obuzdati radikalne ekstreme na obje strane i spriječiti nekontrolirani opći kaos. Tvrdio je da su mnogi zločini na terenu bili dijelo nekontroliranih paravojnih skupina, lokalnih rezervista i pojedinih zapovjednika koji su djelovali na svoju ruku. Međutim, povijesne činjenice govore suprotno. Upravo je Kadijević dao odobrenje za masovnu mobilizaciju rezervista u Srbiji i Crnoj Gori,
Upravo je on dopustio integraciju dobrovoljačkih paravojnih jedinica, poput Arkanovih i Šešeljevih snaga u strukture JNA, te upravo on nikada nije poduzeo nikakve zapovjedne korake kako bi spriječio ili kaznio odgovorne za ratne zločine i masakre u Vukovaru, Lovasu, Škabrnji ili na Ovčari. Njegovo zapovjedanje bilo je vrhovno, a vojna doktrina koju je primijenio oslanjala se na nemilosrdnu uporabu neselektivne vatrene moći. Tijekom 1991. godine JNA je pod Kadijevićevim zapovjedanjem doživjela potpunu unutarnju metamorfozu. Vojska koja je desetljećima odgajana na ideji obrane svih naroda i narodnosti Jugoslavije, ubrzo je ostala bez nesrpskog častičkog i vojničkog kadra. Hrvati, Slovenci, Bošnjaci, Albanci i drugi masovno su napuštali redove JNA, odbijajući sudjelovati u agresiji na vlastite domove i vlastiti narod. Armija se tako u kratkom roku pretvorila u de facto srpsku oružanu silu, stavljenu u potpunu službu Miloševićeva političkog projekta. Unatoč toj očitovanoj činjeničnoj transformaciji na terenu, Kadijević je sve do kraja svog mandata javno odbijao priznati da je JNA postala oruđe jedne nacionalne politike, držeći se i dalje retorike o obrani države. No za hrvatske građane, branitelje i političko vodstvo, JNA više ni na koji način nije bila savezna vojska, nego okupatorska sila i primarni oružani neprijatelj. Nakon potpisivanja Sarajevskog primirja u siječnju 1992. godine i prihvaćanja Vancovog mirovnog plana, koji je predviđao dolazak mirovnih snaga UN-a na okupirana područja u Hrvatskoj, Kadijevićeva vojna i politička uloga došla je do svog definitivnog kraja. Službeno, 8. siječnja 1992. godine, Veljko Kadijević podnosi ostavku na dužnost saveznog sekretara za narodnu obranu, navodeći narušeno zdravstveno stanje kao službeni razlog. Međutim, u samoj pozadini njegove smjene stajali su duboki sukobi s Miloševićem i srpskim političkim vodstvom, koji su tražili potpunu reorganizaciju vojske i uklanjanje preostalih zapovjednika starog titovskog sustava kako bi se stvorila nova vojska Jugoslavije pod izravnom beogradskom kontrolom. Na njegovo mjesto dolazi general Blagoje Adžić, dok se Kadijević povlači u mirovinu i nestaje iz javnog života. Hrvatsko pravosuđe ubrzo je pokrenulo detaljne istrage i podiglo 3 optužnice protiv Veljka Kadijevića za najteža djela ratnih zločina počinjenih nad civilnim stanovništvom i rušenje gradova na području Vukovara, Bjelovara, Osijeka i drugih hrvatskih krajeva. Unatoč međunarodnim potjernicama i zahtjevima za izručenje, Kadijević nikada nije stao pred hrvatski sud. Kada je 2001. godine Međunarodni sud u Hagu započeo istrage koje su mogle obuhvatiti njegovu odgovornost, Kadijević potajno napušta Beograd i bježi u Rusiju. U Moskvi dobiva status izbjeglice, a 2008. godine, ukazom predsjednika Dmitrija Medvedeva, dobiva i rusko državljanstvo. Živeći skrovitim životom u Moskvi, objavio je nekoliko knjiga u kojima je pokušavao opravdati vlastite postupke, optužujući zapadne sile za razbijanje Jugoslavije, dok je sebe prikazivao kao branitelja ustavnog poretka. Umro je u Moskvi 2. studenoga 2014. godine u 89. godini života, ne dočekavši nikada suđenje niti pravomoćnu presudu. Danas se uloga Veljka Kadijevića u povijesnim analizama tumači kroz nekoliko oprečnih perspektiva. U dijelu srpske javnosti skloni su ga promatrati kao neodlučnog zapovjednika koji nije uspio sačuvati državu niti ostvariti brzu vojnu pobjedu. Iz perspektive zapadnih analitičara, Kadijević je bio tragični politički dogmatik koji nije razumio geopolitičke promjene nakon pada Berlinskog zida, te je slijepom odanošću ideologiji dopustio da vojska postane poluga agresivne nacionalističke politike. No iz hrvatske perspektive, povijesna ocjena je sasvim jasna i utemeljena na činjenicama. Veljko Kadijević bio je prvi čovjek oružanih snaga koji su razoružale Hrvatsku uoči agresije. Zapovjednik koji je odobrio uporabu najrazornije vojne sile protiv slabo naoružanog naroda, te strateg pod čijim su zapovjedanjem sravnjeni sa zemljom Vukovar i napadani vjekovni spomenici Dubrovnika. Iako je možda na samom početku krize krenuo s idejom očuvanja države u kojoj je izgradio svoju karijeru,
Njegove su ključne zapovjedi i strateški savezi izravno omogućili i rasplamsali najkrvavija ratna stradanja, nepovratno uništivši svaku mogućnost mirnog razdruživanja. Vraćajući se na provokativno pitanje samo početka priče, je li označavanje Veljka Kadijevića oznakom neprijatelj broj 1 povijesno opravdano, odgovor leži u ruševinama hrvatskih gradova, spaljenim selima i tisućama izgubljenih života 1991. godine. Za hrvatski narod i povijest Domovinskog rata, general Veljko Kadijević ostaće jedno od glavnih i najodgovornijih lica JNA, zapamćen po odlukama koje su vojnu silu okrenule protiv vlastitih građana, ostavljajući iza sebe duboku i neizbrisivu ranu razaranja, patnje i nepravde.